Poštovani gledatelji, dobar večer. Postoje obične, normalne, da tako kažem, opasne veze, postoje izvanredne opasne veze kad se događaju neke izvanredne stvari, veliki prosvjedi, ne daj Bože potres ili ne znam šta. I postoje neke opasne veze koje bih ja nazvao specijalne opasne veze, svakako posebne opasne veze. Jedne od tih emisija koje bih tako otprilike nazvao je ova večeras. Večerašnji gost je od svih hrvatskih političkih zatvorenika najduže bio u zatvoru, precizno ću vam reći, u zatvor je ušao 12. rujna 1976. a izašao 23. srpnja 2008. Dakle, malo manje od 32 godine. I da nije prije par mjeseci politički aktivirao, imali bi o čemu razgovarati, ali jedna tema sa drugom tražila bi barem dvije opasne veze. Kako god, pozdravljam večeras od srca u studiju Zvonka Bušića, moje poštovanje. Gospodine Bušiću, jeste li se adaptirali, jeste li se vratili, što bi se reklo? Što je bilo najteže u toj adaptaciji povratka u Hrvatsku, povratka u domovinu, izlaska iz zatvora? Stotinu tema, pretpostavljam. Pa navikao se još nisam potpuno, moram priznati. To je bio za mene jedan posebno veliki šok, promjena koju je ljudima koji nisu nešto slično doživjeli nemoguće pojmiti. Dakle, ja sam u zatvoru ostavio jedan čitavi život. Život koji je trajao 32 godine. I kad sam napustio te zatvorske zidine, našao sam se u svijetu koji je bio meni čudan, nepoznat. Dakle, ja sam u jednom vidu, moglo bi se reći, umro kad sam izišao iz zatvora. I bio sam u ovom svijetu se osjećao kao dijete. Morao sam se navikavati na sve te stvari. Ja sam u vizijama svojim imao kakav ću svijet naći kad izađem iz zatvora. Međutim, vizije su kao vizije, stvarnost je sasvim drugačija. Šokovi su bili veliki. Nisam se mogao naviknuti na tempo života, na taj ritam, na ovoj takozvanoj slobodi. Normalno, dolazeći u domovinu, to je također bio jedan iznimno veliki izazov. Bilo je velikih radosti, bilo je razočarenja, susreta i događanja, doživljaja. To je i nekoliko mjeseci, moglo bi se reći, ja sam bio u oblacima. Osjećaji su mi bili tako veliki da sam ja bio kao drveni čovjek. Nisam u stvari osjećao ništa, osjećao sam sve. Radosti je bilo zato što sam normalno došao u domovinu i u domovinu koju sam ja toliko sanjao i dakle te snovi su se moji ostvarili. Ali u domovinu koja također me je dočekala u jednom vidu dosta novih stvari koje su mene bile tako čudne i tako strane da sam se ja osjećao stranac u svojoj vlastitoj domovini. Susrećući stare prijatelje, također, ja sam u tim svojim uspomenama na njih i davne dane imao određenu sliku o njima, onakvi kako su oni nekada bili. Međutim, oni su se također s dubokom promijenili, život je promijenio njih, život promijenio mene i mi se nismo dobro razumjeli. To nerazumijevanje je donosilo velika razočarenja. Susret s rodnim selom je bio posebno dirljiv. Ali tu je bilo, što ja znam, Miješanih osjećaja. Miješanih osjećaja, da. Dobro, Boris Moruna je napisao u Emigraciji: bilo je ljepše voljeti te iz daleka, izvana. Vrijedi li to i za vas? Misli na Hrvatsku, naravno. Moramo reći, Boris Moruna sam ja poznavao vrlo dobro i on nije pjesnik za moj ukus baš tako, ali kad sam čitao tu njegovu misao dok sam bio u zatvoru, mislio sam da bulazni i bio sam osuđivao sam ga za tako nešto. Ljud pomalo na njega. Da, međutim, kad sam došao u Hrvatsku i iskusio nakon nekoliko iskustava mojih i nakon godinu dana, spoznao sam da je to jedna vrlo duboka istina. I sve stvari meni se čini je lakše voljeti dok nisu ostvarene. Da. To je Dostojevski jedan put rekao: sreća nije u sreći, nego u njenom postizanju.
I to je borba za naše snove i za nekakve ideale je uvijek zanimljivija nego samo ostvarenje. I svaki čovjek koji ima nekakve velike snove, neka moli Boga kad mu se ti snovi ostvare da se rađaju novi, da bi mogao dalje ići u tu potrebu. Da Bog da vam se ostvarili snovi, rekao je Krleža jedanput ili tako nekako. Ne? Da. Da Bog da i vi dočekali ostvarenje svojih ideala. Da, upravo tako. To je dobra rečenica. No dobro, mediji vas uporno tretiraju, gledao sam na internetu niz tekstova o vama prije ove emisije, tretiraju vas, to je interesantno, kao otmičara, kao teroristu, kao neupitno krivca za smrt jednog policajca u toj otmici zrakoplova, ali u isto vrijeme stvarne, prononsirane teroriste, recimo pripadnike Crvene brigade ili Rafovci koji su došli u Zagreb nakon odslužene zatvorske kazne, održali tribine, medije su popratili, neću reći sa ushitom, ali prvo s jednim poštovanjem i sa jednim razumijevanjem za tu nepodopštinu, premda se u njihovom slučaju radilo doista o najklasičnijim egzekutorima za svoje ideale i za svoje ideje. Je li vas to začudilo? Ima li još nekih primjera u svijetu? Pročitao sam negdje da je Mandela isto tako otvoreno govorio o tome da je bio terorist, nikomu to nije zamjerao. Ako sam dobro zapamtio. Pa ima masu slučajeva. Menachem Begin je primjerice u 40. godinama kad se borio za samostalnost Izraela, tada su Englezi tamo gospodarili, sudjelovao u eksploziji ovog David hotela gdje je poginulo, mislim, 83 osobe i to je poznato bilo žitavom svijetu. I on je o tome pisao u svojoj knjizi Revolt, međutim on je dobio Nobelovu nagradu za mir. Nelson Mandela je također priznao da je sudjelovao, odnosno organizirao oko 225 bombaških akcija gdje je bilo, su bombe postavljane u kafiće gdje su civili ubijani, što ja znam. I on je to rekao da ima nekad vremena u kojima nikakve druge metode ne rade nego nasilje i terorizam. I dakle, on nije se htio ograditi od terorizma. Da, upravo je tragično da moj slučaj, koji nije bio nikakav teroristički slučaj, sudac je toliko puta isticao da nije nikakav teroristički slučaj, da nas ne smatra on koji je na koncu konca najbolje poznavao čitav slučaj, imao je uvid u svu dokumentaciju. Govorio je i pisao da nas ne smatra ni teroristima, ni kriminalcima, nego nekim zavedenim idealistima i tako dalje. Sad, kako i zašto je to tako? Po mom sudu, samo oni ljudi koji poznaju ovaj svijet i zašto se određene stvari događaju u ovaj svijet i kakve silnice i snage upravljaju i koji su ciljevi, koja je agenda ovih upravljača. Oni sa snagom svoje promidžbe i snagom svojega novca, dakle, ne napadaju one akcije ili ona djela koja se uklapaju u njihove globalne planove. Dok one akcije, bez obzira koliko to bile humane ili dobre ili opravdane, koje se ne uklapaju u njihove globalističke ciljeve, napadaju to i iskrivljuju. Dakle, u mom slučaju to je, smrt policajca je jedan nesretan slučaj, jedan dio koji je u čitavoj situaciji bio bi nevažan, jer se dogodilo tako kako se dogodilo, neplanski, jer dok on je uvijek dolazi kao centralna točka, kao da sam ja namjerno nešto napravio. Dakle, ja sam to o tome pisao, o tome sam govorio i o tome će se još biti riječi. Ja se nadam da će jednog dana Hrvatima ovdje u Hrvatskoj biti vrlo jasna slika što je se sve skupa dogodilo. Dobro, rekapitulirajmo ukratko. Ona pitanja koja vam se redovito postavlja, što vam je trebala ta ekskluzivna naprava? Jeste li doista mislili da ćete otmicom zrakoplova promijeniti pisanje svjetskih medija? Nekad djeluje pomalo infantilno, svakako preozbiljno i preneodgovorno kad govorimo o kontekstu eksplozivne naprave. Kako ste vi to sravnjivali u svojoj glavi? Dobro, u prvom redu,
nisam ja gajio nikakve iluzije da će svjetski tisak sada odjedan put početi pisati pozitivno u pozitivnim kontekstu o hrvatskom nacionalnom problemu. Meni je bio cilj da, to je bio jedan splet okolnosti koje je jednostavno nemoguće objasniti u ovakvom jednom programu u pozadina čitavih tih okolnosti koje su dovele do samog slučaja, ali moj je cilj bio, dakle, napravo cilj naše akcije je bio da na jedan dramatičan način iznesemo hrvatski nacionalni problem na pozornicu svijeta. Dakle, to je, akcija je bila isključivo promidžbene naravi. I mi smo taj dio relativno postigli. Međutim, nažalost, dogodilo se to na strani što se dogodilo. Dakle, također želim istaknuti da napravu koju sam ja ostavio, policija je uzela iz Manhattana, iz New Yorka i odvezli je nekih 30 km daleko u Bronx. U sasvim drugo mjesto i stavili je u rupu za demolicije takvih stvari. I dakle, što su oni napravili tamo, sam Bog zna, ja ne znam. I kakva je to bila ili nesreća ili neka vrsta sabotaže, možda će se jedan put saznati. Međutim, to je postala centralna točka u čitavoj akciji. A mnogi ljudi su me pitali do sad zašto je bilo potrebno ostaviti taj eksploziv živi. Ja i danas mislim da je to bilo apsolutno potrebno ostaviti, jer mi nismo imali nikakvog oružja, nikakvog eksploziva i oni bi nas uzeli kao nekakve naivnjake koji nemaju pojma ni o čemu i dakle mogli bi raditi. Ja sam ostavio to da bi poslao poruku da mi doista mislimo ozbiljno, da smo naoružani i tako da se uopće oni ne upliću u akciju dok mi akciju ne završimo. I nisam se ja toliko bojao za svoj život ni za naše živote, ali nisam želio da bude da se dogodi ikakva nesreća ili ikakav šteta ili nasilje da se napravi ili da se ubije ili nešto od ovih putnika koji su bili znamo na zrakoplovu. Gdje su danas, koliko ih je bilo, kakva je njihova sudbina bila na kraju krajeva i gdje su i što rade danas vaši suborci iz te akcije? Da, suborci su nekako, nažalost, pali u pozadinu jer dužina moje robije je nekako bacila u sjenu njihovu žrtvu i njihovu robiju. A oni su također, ne smijem se zaboraviti, odrobijali 12 dugih godina. I za mene su također, recimo, prvih 10-15 godina bile najteže u zatvoru, jer kasnije sam postao veteran i snalazio se bolje. I dakle, oni su oni su pali u moju sjenu jer je dužina moja robije nekako zasjenila tu njihovu žrtvu. Oni su donijeli veliki obol hrvatskoj borbi za slobodu i danas su, tu su u Hrvatskoj, svi žive u Hrvatskoj. Sretni su, Matanić sa svojom Angelinom, živi u Zagrebu, ima stan, Vlašić ima 4 djece, žive u Samoboru sa svojom Spomenkom. A Frano Pešut u Benkovcu živi, ima suprugu Evu i dvije kćerkice. Dakle, mi komuniciramo, često ovako viđamo i dobro su. Ja mislim kako se dobro može biti danas u ovoj situaciji Hrvatskoj. Dobro, kad god se govori o tome gdje su vaši suborci, onda ljudi nekulturno ne spomenu vašu suprugu, pa ja neću preskočiti tu priču i muku koju je ona prošla. Pa dobro, supruga je sa mnom uvijek bila na tim promocijama, dakle nije ona nije pala u sjenu jer je ona sama napisala dvije knjige u ovom slučaju i često je davala razgovore i na raznim promocijama tih knjiga. Dakle, ona je tu, piše kolumne, bori se i dalje i ide sa mnom na razne promocije. Njezin zatvor? Ona je provela 13 godina u zatvoru, iako je imala kaznu točno istu kao i ja. Ona je imala doživotnu kaznu, međutim, eto, ja sam, šta ja znam, mene su držali malo duže. Da. Dobro, u hrvatskim medijima se o dijaspori uvijek govori kao radikalno desno i gotovo kao neprihvatljivo u smislu
pretirani politički stajališta, radikalnih desnih. Vrlo često se krugovi iz dijaspore koji se ovoga vrte u hrvatskim medijima, jer je ta slika naravno crno-bijela, ja bih rekao ne puno drugačija od one prije 90. tretira zapravo kao radikalna politička hrvatska opcija. Je li to baš tako? Kako ovoga demistificirati tu priču i kako je, dakle govorim o emigraciji u političkom smislu, što je recimo za njih NDH danas, 60 godina kasnije? Pa ja bih rekao da u Hrvatskoj, u iseljenoj Hrvatskoj ima raznih uvjerenja o političkih ili raznih tumačenja o našoj bliskoj i davnijoj povijesti. Hrvatska dijaspora je uglavnom domoljubno raspoložena. To se je pokazalo za vrijeme Domovinskog rata, da je dijaspora podržala tako jednog bivšeg jugoslavenskog generala Franju Tuđmana, koji je se stavio u tim sudbonosnim vremenima na čelo hrvatskog naroda. I oni su tu pomogli i financijski i moralno i na sve moguće načine. I mnogi su ljudi iz dijaspore došli, pritekli u pomoć domovini kad je trebalo. I dakle, to su nemjerljivi doprinosi ljudi iz dijaspore koji su pomogli. I ja vjerujem, toga su mišljenja i mnogi ljudi, da bez pomoći iz iseljene Hrvatske ne bi bilo Hrvatske. Nažalost, tim se ljudima nakon što se Hrvatska obranila, okrenula su se leđa. Oni su naišli na takva nerazumijevanja. Recimo, ja sam imao prijatelja u dijaspori koji su zaradili krvavo novac, koji su otvorili nekakve male svoje biznise i tako dalje i štedili taj novac koji su individualno, recimo, doprinosili. Ja znam jednog prijatelja u Kaliforniji koji je sam doprinio gotovine novca $350,000. To je skoro 2 milijuna kuna za Hrvatsku bez ikakvih naknada, bez ikakvih uvjeta. Dakle, i takvih je bilo masa. Dobro, neki nisu imali toliko, pa su doprinio. Ljudi su dizali kredite. Dakle, ljudi su radili svašta. To je hrvatsko domoljublje ljudi u iseljenoj Hrvatskoj je nevjerovatno, neshvatljivo ljudima. I da se dogodilo tako nešto, da se prema njima hrvatske vlasti tako maćehinski odnose, posebno zadnjih 10 godina, je doista tragično. I također trebamo znati da danas hrvatski narod brojčano mal narod. Duhovno smo jaki, ali ja mislim to je, dijaspora je jedan vrlo važan i vitalan dio hrvatskog narodnog tijela. I oni imaju, recimo, primjerice, sad sam nedavno bio na jednom kongresu saborovanju Hrvatskog svjetskog kongresa, gdje sam čuo mišljenje da ima u dijaspori recimo preko 50 tisuća doktorata. To su ljudi druge generacije ili treće generacije. Ja mislim da toliko doktorata nemaju Hrvati u Hrvatskoj. I kada bi, ti su ljudi također poligloti, ti su ljudi također navikli na te radne navike po zapadu i tako dalje. Koliko bi, to je nevjerojatno koliki je to potencijal za domovinu ovdje kad bi se te njihove snage iz dijaspore mogli konstruktivno iskoristiti. Niste mi rekli ništa o njihovim političkim stajalištima, to ste namjerno preskočili ili? Ma, njihovo političko stajalište, rekao sam da se mnogo ne razlikuje od Hrvata u domovini. Dakle, kako god ima u domovini, ima onih zagriženih ljudi koji zagovaraju nekakav ili antifašizam ili nekakvu, šta ja znam, ponovo nekakvu lojalnost, recimo, prema ustaškom režimu za vrijeme Drugog svjetskog rata, tako ih imaju u dijaspori. Međutim, u načelu, ja mislim da su Hrvati danas spoznali jednu političku realnost, kako u domovini, tako i u dijaspori, da je naša pozicija i pozicija svakog časnog čovjeka, Hrvata i domoljuba, da je recimo, eto zato sam se ja priključio ovoj Starčevićancima tamo, da je Ante Starčević je kao idejni otac domovine. Franjo Tuđman je utemeljitelj Hrvatske države, a Domovinski rat je politički temelj na kojem se
na kojem mi moramo učvršćivati našu sadašnjost i stvarati bolju budućnost. Tu ima iznimki, recimo, sentimentalaca koji recimo odgovaraju, možda reagiraju na ove nekakve provokacije bivšeg hrvatskog predsjednika Mesića, kako antifašistički pokret je doprinio ovo i ono u stvaranju Hrvatske i tako dalje, što su apsolutno nebuloze. I oni sad normalno reagiraju, po mom sudu reagiraju loše, ističući ovu drugu stranu. Ja mislim da ističući to oni daju vjetar ljudima poput Mesića u leđa. Ali po mom sudu, ja mislim, dijaspora je uglavnom popunjena hrvatskim domoljubima. Oni čeznu za domovinu, oni znaju što znači biti bez domovine i oni, ono, kao što ste spomenuli Marunu ranije, oni vole Hrvatsku izdaleka. Vole je daleko jače nego ljudi koji žive u Hrvatskoj. I upravo zato, ja mislim, što su oni domoljubi. Zato se njih nekako baca na stranu, jer ne dopušta im se. Bacaju im se klipovi ako bi željeli doći u Hrvatsku, ako bi željeli investirati u Hrvatsku, jer to su doista hrvatski domoljubi. A ovdje nekako u zadnjih 10 godina posebno... Dobro, tipa... neki koji su došli nisu se pokazali kao takvima, pa onda ljaga pala vjerojatno jednim dijelom ovoga izbog toga. Ali to su iznimke, doista to su iznimke. I ove današnje medije takve iznimke paradiraju kao nekakvo pravilo. Da. Što je vrlo pogrešno. Dobro, imam dojam da malo brkate neke pojmove ili da ovaj, neke stvari malo, neću reći, pojednostavljujete. Što imate protiv antifašizma? Uspoređujete ga one koji su simpatizeri antifašizma i one koji su simpatizeri NDH. Nisam siguran da su to usporedive relacije. Pa to su i takako usporedive relacije. Zašto kažem to? Na koncu konca, ako se radi o jednoj ideologiji ili o jednoj borbi za etnički identitet, antifašizam je u stvari komunizam. U naravi je to tako kod nas. Nazovimo stvari pravim riječima. Antifašizam je lozinka. Kad kažete to u Francuskoj, Italiji ili ne znam Danskoj, onda je to lozinka borbe protiv fašista. Pa onda hrvatski antifašisti veli mi smo borci protiv fašista. Da, ali to u hrvatskom slučaju nije tako. Antifašisti, komunisti i partizani su, kad im je bilo dopušteno, dakle kada je pukao pakt Hitler-Stalin, onda im je bilo dozvoljeno biti antifašisti. Prije su bili i oni u jednom vidu fašisti, iako su bili komunisti. Hoću reći, i jedna i druga ideologija je univerzalna ideologija, nije nacionalna. I komunisti ili partizani, kad žele danas tumačiti Hrvatima da su oni doprinijeli u borbi za obranu hrvatskog etničkog identiteta, a borili su se za nekakve univerzalne ideje i ideale, za, dakle, isto kao što su se komunisti, oni su htjeli revoluciju u svijetu. I oni u svojim programima od Marksa do današnjih komunističkih agitatora zagovaraju građane svijeta, zagovaraju uništenje svih, ne samo etničkih identiteta, nego uništenje i obitelji kod ljudi. Dakle, to su, ako govorimo o jednom današnjem globalizmu, globalizam se danas suprotstavlja kao protunožac globalizma je domoljublje. Tako je to bilo i za vrijeme Drugog svjetskog rata, recimo. Oni komunisti koji su bili, koji se danas paradiraju kao nekakvi antifašisti, još žele se danas reći da su oni doprinijeli stvaranju hrvatskog etničkog identiteta, pa to je šašavo, postavljena stvar. Na koncu konca bilo je, normalno, među hrvatskim komunistima poput Andrije Hebranga, bilo je ljudi koji su u toj ideologiji komunističkoj, dakle univerzalno, tražili također identitet hrvatskog naroda. Ali upravo zato što je to bilo jednostavno nespojivo, to je ulje i voda, to se ne miješa. Dakle, zato dobro, su sada, i propali. Da vam je sad Stipe Mesić ovdje, on mi rekao da nije bilo hrvatskih komunista, Hrvatska bi bila ono što se vidi sa katedrale, jer bi Draža Mihajlović došao pod zidine Zagrebu, da pa, tako dobro, kažete. Sad Mesić tu, Mesić je majstor svih mogućih stvari na ovome svijetu i on izgleda povjesničar bolji od svih povjesničara. Ali njegova teorija ne može stajati, niti može podnijeti temeljiti analize. Da, sad je teško špekulirati šta bi bilo kad bi bilo. Ne? On Tita postavlja kao branu četništvu. Ne? Kao da je Jugoslavija bila ravnopravna
a ne velikosrpska tvorevina, ali dobro, to je neka druga tema što bi se reklo. Svakako god ta bitka žestoka ovoga, u Hrvatskoj traje, je li vas to začudilo? Jeste li mislili da je to ostalo po strani, da se, to, da se taj razgovor već obavio u hrvatskoj naciji? Mi danas pa jesam, i tome... kopamo stare grobove jer nisu iskopani ranije, govorimo o starim krivnjama jer nisu utvrđene ranije i tako dalje. Nijedan narod u Europi, vidim, ne radi osim Hrvata. Pa Hrvati su, pored Njemaca, ja mislim, i doživjeli najveću tragediju u Drugom svjetskom ratu, procentualno. Dakle, hoću reći ovo, ja sam mislio da smo mi... obavili tu. Obavili i izdigli se iznad tih krvavih podjela koje su dijelile hrvatski narod za vrijeme Drugog svjetskog rata i nakon rata. Ja sam bio sretan da smo mi u ovom Domovinskom ratu kao narod položili jedinstvenim snagama. Dakle, da su se sinovi hrvatskih komunista i ustaša borili rame uz rame sa sinovima dobrim brojem manjina u Hrvatskoj, da su stupili u obranu domovine i borili se rame uz rame i uspjeli obraniti Hrvatsku. I na taj način, dakle, položiti ispit povijesti. Zato je Hrvatska tu i nastala. To je prvi puta nakon 9 stoljeća da hrvatski narod bio jedinstven, baš u Domovinskom ratu. I, nažalost, sad su oni ljudi kojima je Hrvatska zapela u grlu, koji bi željeli uništiti hrvatski državni suverenitet i ponovo odvesti Hrvatsku u nekakve zapadno-balkanske asocijacije, da ne, oni ponovo čupaju one stare podjele i žele gotovo ostaviti sliku kao da nije postojao Domovinski rat, jer njima ne odgovara slobodna i stabilna Hrvatska. E, tu je u tome, nažalost, pretežno veći dio medija u Hrvatskoj također tumači stvar na taj način, nažalost... Navijački, reklo bi se, navijački. Da, navijački, upravo navijački, da. No, kad smo govorili o dijaspori, zaboravio sam vas pitati da ne ostanemo na razini ovoga opće sintagme. Što konkretno vlast može napraviti da ta povezanost dijaspore i domovine profunkcionira? Zaboga, u prvom redu treba dijaspori omogućiti veće participiranje u izborima. Da i oni sudjeluju, jer oni su živa grana hrvatskog narodnog stabla i oni mogu sudjelovati u izborima tko u Hrvatskoj će doći u sabor ili na vlast. Zatim treba prerazati te crvene niti ili te birokratske, tu papirologiju na koju nailaze naši ljudi koji su velike uspjehe postigli vani, da investiraju svoj novac u Hrvatsku, da hrvatsko gospodarstvo jača i tako dalje. I omogućiti u dijaspori su nevjerojatni potencijali. Hrvatska je, tako reći, prazna. Lika danas ima samo 91 ili 2000 stanovnika. Lika bi mogla hraniti 2 milijuna ljudi. To sve leži pod travom. Dakle, nema, ovdje jednostavno hrvatske vlasti se ne snalaze u ovoj čitavoj kupusariji i tu bi dijaspora mogla, ljudi iz iseljeništva bi mogli, imali bi volje i imaju želje. Međutim, kad dolaze, oni koji dolaze i razočaraju se zbog tih podmetanja i ne izlaze. Prenesu taj dobar glas. Da, ja znam, recimo, nekoliko ljudi koji su, ima jedan u Ekvadoru, hrvatski ribar koji ima najbolje brodove za tunjevinu na svijetu. On je tu dolazio i želio je investirati milijune u toj proizvodnji tune. I on je naišao na takve probleme ovdje da sad u Hrvatskoj dolazi njegova riba preko Italije. Pa to je užas. To ja ne znam to. Dakle, želi se ostaviti hrvatskoj dijaspori dojem da domovina vas ne treba i ne želi vas. Da. Unatoč što su oni sve doprinijeli. To je doista, to se mora, ta se stvar i nepravda mora ispraviti i bolje uspostaviti s našom dijasporom. Dobro, Hrvatska je u stanju, da sad ne nabrajamo sve moguće statistike i podatke koje je, neću reći jezivo, gospodarska situacija je doista grozna, politička je napeta. Na duhovnoj razini Hrvati su nekako atrofirali, rekao bih, postali su anemični, povukli su se u sebe.
Više manje opet je šutnja najjači govor hrvatski. Pitanje za koje bi trebalo dvije emisije, a ne jedna, ali probajte sažeti. Tko je kriv za današnju Hrvatsku po vama? Za ovakvu situaciju u kakvoj danas živimo? Tko je kriv? Ja, jako dobro pitanje. U prvom redu, načelno govoreći, odgovarajući na to pitanje, jasna je stvar da su u prvom redu glavni krivci za ovako katastrofalno stanje duha, gospodarsko stanje i političko stanje u Hrvatskoj, krivi i odgovorni ljudi koji su imali političke poluge, dakle koji su bili na vlasti ili pri vlasti. Oni su stvorili ovo stanje, oni su odobrili, dakle oni ili su nesposobni ili se ne snalaze, nisu dorasli zadatku ili namjerno sabotiraju i služe tuđe interese u Hrvatskoj. HDZ, ako sam dobro razumio. HDZ je na vlasti 17 godina, 20 pa onda. Ma dobro, HDZ, ali ne smijemo zaboraviti da je SDP napravio strašne rezove i čišćenja kad su došli na vlast, i oni, od njih je to nastalo i to je se nemoguće bilo ispraviti. Dakle, tu je jedno sustavno urušavanje hrvatskog državnog suvereniteta, rasprodavanje hrvatskih nacionalnih bogatstava. Ti hrvatski tajkuni, recimo, ili ovih strani mešetari koji su tu pokupovali te stvari. Dakle, vlada bilo bez obzira SDP-a ili HDZ-a jednostavno se nije snalazila ili su svjesno uništavali hrvatski državni suverenitet i razrušavali naše gospodarstvo. Ali koliko god oni bili krivi, dakle, oni normalno su najkrivlji jer su oni mogli promijeniti situaciju, dakle, mogli su zaustaviti to urušavanje, ali krivi smo i mi svi. Svi smo odgovorni, jer na koncu konca posebno su odgovorni oni ljudi koji su više bolje bili upućeni, koji su znali što se događa, koji su gledali, promatrali to i pustili. Dakle, svi smo odgovorni i ako želimo stvari ispraviti, svatko može tu nešto učiniti. Dakle, ne može biti isto odgovoran jedan hrvatski seljak u selu koji ore svoju njivu ili čuva ovce kao čovjek koji sjedi u saboru ili jedan hrvatski intelektualac koji nije pisao, nije se bunio što se događa s ovom našom domovinom i kako se to u bescjenje rasprodaje budućnost naših budućih generacija. Vidio sam na jednoj tribini, odnosno čuo sam na jednoj tribini, spomenuli ste predsjednika Josipovića, citirali ste jednu njegovu izjavu i kritizirali ste ga. I u par intervjua koje sam našao niste baš pljeskali onome što radi aktualni hrvatski predsjednik. Pa za Boga, kako bih mogao pljeskati kad se, ja ne znam koji hrvatski domoljub bi mogao pljeskati našem aktualnom predsjedniku kad vidi što se ovo događa. Mediji kažu 75% najpopularniji u Hrvatskoj. Dobio izbore, to su neke reference, nisu? Ne bih ja rekao da su to reference. Ljudima se medije manipuliraju s javnim mnijenjem, zato su medije stvorene na koncu konca. Što sam ja njemu posebno, gospodinu Josipoviću, dakle našem aktualnom predsjedniku, zamjerao je to kad sam čuo da je u Sarajevu u svome nagovoru rekao i misao da ne smijemo dopustiti, mislim, citiram ga doslovno, ne smijemo dopustiti da nam memorije unište budućnost. Meni je ta izjava tako šokantna. Meni je ta izjava, ako ne bih to protumačio da on misli na budućnost zajedno ponovo sa Srbijom ili Zapadnim Balkanom, onda je ta izjava potpuno infantilna, jer memorije, to jest sjećanja, su tako važna u našim životima, u pojedinačnim životima, u narodnim životima. I to je, mislim, Arthur Schopenhauer jedan put rekao da je prekinuti lanac sjećanja siguran put u ludost. Dakle, čovjek, pojedinac, ako izgubi memoriju, pamćenje, dakle, uzmimo jedan ekstreman slučaj, kad bi izgubio sjećanje i kako se zove, kako mu ime i prezime, svatko bi ga proglasio luđakom. Tako je to i narod. Ako narod nema sjećanje, ako nema pamćenje, ako mu se prekine to pamćenje,
Dakle, on nema budućnosti, on ne može imati budućnosti. Sad gospodin Josipović kaže da bi da ta memorija, odnosno ta sjećanja na domovinski rat, da moramo to zaboraviti što nam se dogodilo, da bi imali budućnost, onda ja ne znam o čijoj budućnosti on govorio i zato sam ga kritizirao, jer to je doista, doista meni bilo šokirajuće. Da. Idemo na jedan kratki blok reklama, čućemo onda gospodina Bušića o tome zašto je ušao u HSP Ante Starčević, šta misli o slučaju Purda i je li moguće da nam se ponovi slučaj doktorice Bosanac. Kratke reklame i evo nas natrag. Prije nego se vratim na teme koje sam najavio, spomenuo sam tribine. Zvonko Bušić nastupa po tribinama širom Hrvatske, pa mediji to znaju prenesti. To je ne na prvim stranama, ali na internetu se da naći tih informacija. Bili ste na jednoj tribini koja je bila posvećena Šuflaju. Što je danas Šuflaj nama, Mladen Šuflaj, i zašto je ubijen? Naši su svi velikani skončili zapravo tragično, ili najveći dio njih. Radić on. Da, to se radi o jednoj tribini koju sam bio nazočan u Matici Hrvatskoj, gdje se obilježavala 80. godišnjica umorstva Milana Šuflaja. Za one koji nisu upoznati za slučaj, to je jedan od vrlo, vrlo tragičnih slučajeva u hrvatskom narodu u 20. stoljeću. Dakle, Milan Šuflaj je bio jedan izniman čovjek, veliki znanstvenik, filozof, albanolog, poliglot, biolog svjetskog glasa, i on je na jedan izuzetno uspješan znanstven način dokazivao iluzornost jugoslavenske ideje. Dakle, on je imao, on je imao jednu teoriju koja je bila, koja se zvala recimo biološka teorija nacije. Dakle, on je ukazivao da recimo koliko je god jezik u samostojnosti jedne nacije presudan faktor, nije najvažniji faktor. Presudan je čimbenik u samostojnosti jedne nacije, kako je on to gledao, kroz stoljeća, kroz duga stoljeća, dugu povijest, stvarano, izgrađivano, podsvjesno saznanje pojedinca o njegovoj pripadnosti svojoj naciji. I zato je on tumačio da jugoslavenstvo jednostavno ne može pustiti korijene ni u dušama, ni u srcima srpskog naroda, ni hrvatskog naroda. Jer su se stvorile ove ne samo na raznim kulturama, jer mi smo potpuno pripadali drugim svjetovima i taj jaz je tako velik, nego tu su korijeni tako duboki, ti podsvjesni. Dakle, on je to tumačio da je povijesta, duga povijest naših predaka podsvjesno nazočna u njihovih potomaka, dakle u nama. I zato je on je posebno ulogu namijenio u životu jedne nacije da bi društvo znalo o sebi. Namijenio je povjesničarima. I on je znao govoriti da povjesničari koji ne služe svome narodu nisu samo narodni i moralni izdajnici, nego i biološki zločinci. I zato, upravo zato što je on tako uspješno dokazivao tu svoju teoriju, i to s velikim teoretičarima tadašnjim, posebno s ovim glavnim tvorcima Jugoslavije, Englezima, Wickham Steed i Setom Vetsom, mislim da su se zvali, koji su s njim teoretizirali o tome. I tu je u srpskoj kuhinji je stvoren plan da ga se likvidira. I tog čovjeka, tog znanstvenika, su oni utukli motkama na zagrebačkim ulicama prije 80 godina. I tu je protestirao i u zaštitu su tražili hrvatski narod da zaštite i Heinrich Mann i Albert Einstein, to su poznato, pisma pisali o tome. I to je samo Šufla je jedan istaknut primjer o teroru koji se provodio nad hrvatskim narodom među dva rata. I to nakon ubojstva Radića, usput govorim. To je bilo nakon ubojstva Radića, jedan drugi primjer. Dakle, zašto su ti veliko Srbi udarali na Šuflaja i Radića? Radić je bio hrvatski narodni tribun. Oni su udarali u srce narodu.
Šufle je bio hrvatska inteligencija, najistaknutiji, oni su udarali u glavu. Kad se ubije srce i glava naroda, narod se rasprši. Onda su oni također narod, poznato je koliko su narod kundačili. I sad, za Boga, ja se pitam ovim danas, pitam ovih današnjih naših Josipovića i ovih Hrvata danas koji kažu da bi mi trebali to sve skupa zaboraviti, stvoriti opet nekakve asocijacije s tim, izmiriti se s tim srpskim megalomanima i velikom Srbima. Kad se ima u vidu kolike su, recimo malo prije ste spomenuli ove žrtve Hrvata, odnosno zločine tih partizana nad hrvatskim narodom nakon završetka rata. Po mojim procjenama žrtava je bilo preko 200.000 i danas još uvijek nema kraja otvaranju tih grobišta i grobnica gdje su ubačeni te žrtve nevine, zato jer nisu osuđene ni zašto. A to je bilo ne samo vojnika, nego civila, staraca, djece i tako dalje. Dakle, kad se uzme u obzir također teror komunističke Jugoslavije koja je bila ništa drugo nego zaogrnuta Velika Srbija, odnosno Dušanovo carstvo. To je Srbima uvijek u planu. Jer njihov je cilj zatrati samu bit i ime hrvatskog naroda. A vi svi ste ovdje koji ste živjeli, ja sam bio u Americi, koji ste živjeli, doživjeli ste domovinski rat i što su nam tu spremali. I za Boga, sad ponovo sve se to treba zaboraviti i ajmo se izmiriti. To je meni neshvatljivo. To je, Hrvati su nekakav, dobro je oprostiti, ali dobro je, ali nismo za Boga samoubojice. Zato ne mogu shvatiti što se događa u današnjoj Hrvatskoj. I danas kad pogledamo, Srbi su ponovo se ponašaju, i to nekako naš predsjednik gotovo blagosiva, ponašaju se kao da domovinski rat uopće nije se dogodio. Kao da Jugoslavija još je tu i oni imaju policijsku palicu. Jer oni dižu optužnice protiv naših branitelja poput Purde. Otkud ta bahatost? Bahatost, ne znam, da li je, ne bih rekao da je to genetska bahatost, nego Srbi su nakon balkanskih ratova postali tako bahat narod. Oni su, doduše, ja simpatiziram s njima jer su 500 godina živjeli pod osmalinskom čizmom, gdje su, primjerice, oni morali, svatko ako je netko imao mladu nevjestu zgodnu, turski paša je mogao imati u svom šatoru 500 godina doživljavati takve stvari prvu noć, jeli? Kao što je slučaj bio u Engleskoj također u to doba. Je užasno ponižavajuće i oni se, dakle, Srbi su bili ubijeni u dušu kao narod u tih 500 godina. I sad je, balkanski ratovi su njih digli nekako na krila, posebno drugi balkanski rat gdje su oni porazili ove Albance i Bugare. I sada je stanje nastalo tako da su oni digli na krila i htjeli su obnoviti to svoje Dušanovo carstvo i na tom kosovskom mitu stvorili su nekakve svoje slave i pobjede. I ne znam, nekakva ta srpska megalomanija meni je također dosta nejasna. Ali kako je kod nas moguć slučaj Purda i slučaj doktorice Bosana? Za hrvatska policija dođe doktorice Bosana, traži je iskaz za nešto što se tiče događaja u Vukovaru koji su Srbi napali, masakrirali itd. E pa to je jednostavno nepojmljivo, to je neshvatljivo. Kako je, ja mislim da je to, proces je počeo kad su Hrvati dopustili. Ja mislim, pogreška je bila kad su dopustili da se jedan od najvećih hrvatskih heroja, junaka Ante Gotovina, izruči Hagu. Tada je se hrvatski narod trebao dignuti na noge i demonstrirati i protestirati, prosvjedovati, dakle, protiv tog izručenja. I ja vjerujem da je pokojni predsjednik Tuđman, utemeljitelj hrvatske države, bio na životu da se to nikad ne bi dogodilo. I dakle, tada je hrvatski čovjek ponižen, tada je hrvatski branitelj uvrijeđen, tada smo mi kao narod zadobili jedan takav težak udarac da se još nismo oporavili. Ovo je prvi put u povijesti da ja znam, a povijest je moj hobi, da je jedan narod pobjedio u ratu, a da nema svojih heroja i junaka. Pa to je nevjerovatno. I ne samo sad, mi smo bili i žrtve i uspjeli smo se obraniti. I sad nemamo ni svojih heroja i još će nas, oni koji su nas napadali,
optuživati sad, molim vas, pa zamislite vi koja je to, koji je to paradoks, koja je to nepravda, koja je to tragedija, koja je to katastrofa da jedna Srbija koja je preko, kroz jugoslavensku armiju tukla Vukovar, napravila recimo prema, preko tih svojih paravojnih, šta ja znam, postrojbi Škabrnju, Ovčaru i tako dalje. Da takva jedna Srbija danas podiže optužnicu protiv jednog Purde koji se usudio braniti svoj dom, svoj grad i svoju domovinu. I da hrvatski predsjednik ili hrvatska vlada, tu oni će se doći, pa to će se riješiti, pa, pa gdje, pa trebali bi zvoniti na sva zvona i kazati svijetu, pa, što, pa ima li Hrvat pravo da ga sunce grije? Pa dokle ćemo mi pognute glave hodati po ovom svijetu? Što smo mi to napravili? Zamislite, zamislite, molim vas, da su, da su Hrvati napravili Srbima Ovčaru ili Škabrnju. Samo ta dva slučaja. Da su uništili njihov grad kao, kao što su oni Vukovar. Pa zamislite šta bi taj svjetski tisak, tisak pisao. Pa to je, a mi što radimo? Mi šutimo. Hrvatska šutne je nešto, nešto, to je, to je užas. Ja neću šutjeti. Ja ću govoriti o tome i govorit ću čitavom svijetu. Nekad sam govorio kroz otmice zrakoplova, danas, hvala Bogu, imam pravo govoriti otvoreno, s pozornica, na raznim tribinama i tako dalje, ja ću nastaviti govoriti. Ja bih bio sretan kad bi mnogi hrvatski domoljubi koji imaju oštra pera poput vas ili pristup nekakvim televizijskim ili radio postajama, da o ovome govore, da se o tome raspravlja, da kažemo... Vukovarska muka, recimo, uopće nije zašla van, čak ni statistički, nedavno je. Vidjeli ste ovu tribinu u Vukovaru koja je bila objavljena. 3000 žena i 500 djece je bilo u srpskim logorima. Da, pa to je katastrofa. Evo, ja, nemamo knjiga o tome, nemamo emisije o tome, nemamo svjedočanstva o tome, nemamo, nemamo moralne osude. Da Srbija nema moralne krivnje zbog toga, kako bih rekao. Ne? Evo, ja sam danas prelistavao jednu, jednu knjigu. Supruga mi donijela, bila je na, u novinarskom domu, u subotu gdje, su, gdje je bio jedan, jedna tribina, upravo o ovom o čemu govorite, o tim logorašicama u, u srpskim koncentracijskim logorima. Ženama koje su bile silovane, ponižavane, njihova priča nigdje nije ispričana. Nigdje to nema na hrvatskoj televiziji, nema u glavnim medijima. 15.000 logoraša Hrvata, dakle, nisu to samo bili vojnici, bilo je tu i civila i, sva, i svašta, je prošlo te koncentracijske logore. U našoj domovini nisu Hrvati napadali Srbiju. Oni su napadali Hrvatsku. I za Boga, nakon svih iskustava, da se ovo događa što se događa i da oni imaju tu bahatost dignit optužnicu. Pa zamislite vi da Njemci su uhapsili ili dižu optužnicu protiv jednog Židova koji je recimo u, u francuskom otporu kad je bila njemačka okupacija u Viči Francuskoj, da, da ga uhapse i stavljaju na sud i da svijet o tome šuti. Ma molim vas. Dakle, ja ne znam, to je kao da su Hrvati nekakva narod trećeg reda, kao da su, šta ja znam, kao da nemaju pravo da ih grije sunce. Ma, mi smo i tekako dobar narod i imamo pravo na to i mi ćemo to pravo svoje braniti do smrti. Ušli ste u politiku, neki su vam to zamjerili, rekli su Zvonko Bušće treba ostati izvan politike, tad bi bilo, tad bi njegova uloga bila veća, jača, snažnija. Promislili ste, vagnuli ste i ušli ste u HSP, kako se to popularno kaže, Ruže Tomašić, a radi se o HSP-u Ante Starčevića, to je puni naziv, ali kolokvijalno ljudi tako dijele dva HSP-a. Zašto ste se odlučili najprije za politički angažman i zašto onda kroz tu stranku? Pa to je vrlo jednostavno, mislim, i razumljivo. Zašto sam se odlučio na politički angažman? Jer jednostavno ne mogu podnijeti ovo stanje u našoj domovini i narodu. Ne mogu podnijeti više da se Hrvati tako ponižavaju, da hrvatski branitelj se tako progoni i ponižava, da hrvatski radnik u ovoj lijepoj, bogatoj zemlji nema mogućnosti da poštenim radom zaradi svoj kruh, da, tako da je kako je urušeno naše gospodarstvo, da se ove vlasti ponašaju kao da je sve u redu, a mi znamo kako je. Dakle, imamo odgovornosti prema
svojom vlastitoj prošlosti. Osjećam odgovornost prema svim generacijama Hrvata koji su se borili i čeznuli da im domovina bude slobodna. Imam posebnu odgovornost za buduće generacije. Dakle, danas nijedan hrvatski domoljub nema pravo stajati po strani, u hladovini, u zavjetrini i pustiti da se ovo događa što se događa. Je li ovo baš tako ključni trenutak ili mi Hrvati ključni. Uvijek mislimo da je ključni trenutak pa znamo biti patetični. Je li ovo ključni trenutak? Ovo je vrlo ključni. Što je ključno u tome? Ovo je ključno je bilo stvoriti državu, valjda. Ne? Ovo je, država kako se god stvorila, tako se može izgubiti. I ovo što se događa su indikacije. Dakle, kako je moguće izgubiti državu Hrvatsku? Ako postoje planovi da se Hrvatska uklopi ponovo u nekakve zapadno-balkanske asocijacije, indikacije za to je već, vidite kako se stvaraju nekakve policijske suradnja u Beogradu, kako se to će pod jednu ovaj, upravu ili komandu dovesti hrvatske postrojbe koje su vojne, koje su u Afganistanu i Iranu, Iraku. Dakle, sve su to pomaci prema ovom planu da se Hrvatsku ponovo utopi. Ja sumnjam da će Hrvatska ući u Europsku uniju prije Srbije. I najprije oni žele stvoriti ovdje taj zapadno-balkansku asocijaciju, a onda će blagonaklono dati nam dodatne kredite da bi se uklopili u Europsku uniju i tako dalje. Dakle, ovo su vrlo, po mom sudu, ovo su vrlo, vrlo opasna vremena. Opasnija su ovo vremena nego 1918. 1945. ili 1990. Jer sad ćemo pod barjakom nekakvih hrvatskih vlasti otići u nekakve asocijacije, a to narod neće ni osjetiti. Dakle, tu moraju svi hrvatski ljudi i domoljubi dobro razmisliti nad ovom situacijom, jer doista danas u 19. stoljeću Ante Starčević je bio usamljen glas, ali je dostojanstveno i časno branio nekakvu hrvatsku ideju. Jer hrvatstvo je ideja. A danas mi u Hrvatskom saboru ljudi gledaju jednostavno kako se rasprodaje hrvatsko nacionalno bogatstvo strancima, kao da nas nije uopće briga. Gledamo kako se urušava hrvatski državni suverenitet, nitko to ne pokušava zaustaviti. Dakle, u toj situaciji svaki čovjek, uključujući i mene, mora prihvatiti dio odgovornosti na sebe. Dakle, na svima nama je velika odgovornost svi smo mi dužni da doprinesemo spašavanju što se spasi da. I zato eto, ove godine je jedna sudbonosna godina. Ja mislim da je ovo zadnji vlak za Hrvatsku. Evo, imamo ove godine te izbore i pokušat ćemo. Ja sam se uglavnom angažirao u ovoj stranci. Zašto ta stranka? Da. Zašto ova stranka? Zato ja poznajem gospođu Tomašić, to je jedna časna, poštena žena Hrvatica koja nema nikakvih bolesnih ambicija, nego želi doprinijeti da se u Hrvatskoj želi istu stvar kao ja. Naše su želje da pomognemo da u Hrvatski sabor i u hrvatsku vlast dođe ekipa nepotrošenih, poštenih, sposobnih ljudi s vizijom, uglavnom ljudi koji vole ovu zemlju i ovaj narod. I ti ljudi će, ja sam uvjeren, popraviti ovu situaciju. Dakle, ja sam se priključio ovoj stranci jer vjerujem da će to prerast u jednom vidu kroz razno razne ili koalicije ili na neki drugi način, da će prerast u jedan nacionalni pokret ponovo. I da će taj pokret vratiti nadu i oživjeti duh hrvatskom čovjeku. I da će taj pokret vratiti dostojanstvo, čast i ponos hrvatskom radniku i hrvatskom branitelju. Ja vjerujem da ćemo mi odraditi dobar posao na zadovoljstvo svih građana Republike Hrvatske. Sad bi vas prononsirani ljevičar pitao šta imate protiv regije? Šta imate protiv suradnje u regiji i neke regionalne zajednice? To je toliko in u hrvatskim medijima, toliko se
pluseva daje toj priči o regionalnoj suradnji, povezivanju, što tjesnijem od trivialnog Big Brothera do elektrosustava koji će se usput govoreći vrlo brzo uvezati zbog smanjenih troškova i tako dalje. Dakle, velike sile i na banalnoj razini i na ozbiljnoj rade na tome. To je točno. To je točno i to se uklapa te regije raznorazne i umjetne tvorevine idu, uklapaju se u njihove globalističke ciljeve. Ali vam ja kažem i duboko sam uvjeren da neće uspjeti ti megalomani koji stvaraju te globalističke planove i preko i snagom svojega novca prave nekakve nove inženjeritih duša i manipulatori ljudskog uma kroz snagu svojega novca žele poremetiti sve vrijednosti i svijet odvesti u tu globalizaciju. Dakle, to neće uspjeti zato jednostavno što je prirodno, što je Bogom dano, da čovjek voli svoju zajednicu, svoju obitelj i narod kojem pripada. To je tako prirodan osjećaj. I to su antiprirodne, su protuprirodne, su bilo kakve asocijacije. Dobro je suradnja, dobro je, ne želimo mi ratovati ili mrziti nekakve niti susjede zidati, ili tako dalje, ali želimo zadržati naš etnički identitet. Dakle, upravo ta ljubav prema narodu kojem pripadamo osmišljava naš život, čini ga kompletnijim. Mi smo kao pojedinci, pripadamo jednoj naciji, kao narodu, a kao narod pripadamo čovječanstvu. Ako se uništi naša etnička samobitnost, dakle naš etnički identitet, onda smo mi slamka u vihorovima i ne pripadamo nigdje. Dakle, svi oni koji žele nekakve asocijacije, oni tu žele ušićariti nešto za sebe, oni tu žele naša bogatstva, naše trudove iskoristiti za svoje. Ovaj svijet je takav kakav je. Svatko gleda svoje interese i zašto mi Hrvati ne bi trebali gledati svoje interese. A naš je interes dovesti u red našu vlastitu kuću, našu domovinu, osposobiti da bude gospodarski, zdrava, da bude politički, vojno jaka i politički, da se može braniti od svih tih grabežljivih apetita. I evo nas na kraju emisije, spomenuli ste uhićenje Ante Gotovine kao ključni trenutak početka hrvatskog defetizma, da to tako ja ovoga proizvoljno nazovem. Za manje od 2 tjedna bit će izrečena presuda generalu Gotovini. Što vi očekujete? Što ja očekujem? Ja ne znam da li bih uopće davao svoje mišljenje ovako javno. Očekuje se svašta o toj presudi, ne samo u smislu toga hoće li biti oslobođen ili neće, hoće li doći do prosvjeda, kako će međunarodna zajednica reagirati. To je jedan trenutak koji, ja ne bih sad htio biti pripadnik teorije zavjere, ali kaže Henry Kissinger, nisam, ne volim zavjeru, ali to ne znači da nam neprijatelj ne radi u glavi. Tako i to, nisam siguran da slučajno dolazi izricanje presude mjesec dana prije prestanka pregovora, završetka pregovora sa EU. Sve ima svoje, pa onda i to, ne? Teško je, u prvom redu mi bi trebali imati daleko više informacija zašto i kako i detalja, normalno, šta planiraju ti veliki planeri s Hrvatskom. Oni će, dakle, nastaviti Hrvatsku držati u nekakvom ovako kontroliranom kaosu. Ante Gotovina i presuda generalima tamo je jedna prekretnica. I što mene najviše zanima, da li će tu domovinski rat u nekom vidu ispasti kao zločinački pothvat. Da, to je. Ako se to dogodi, nije ovdje Ante Gotovina niti jedan general, niti jedno ime, niti Zvonko Bušić, ni Tihomir Dujmović. Mi smo pojedinci koji u sudbini jednog naroda nismo važni. Narod i njegova budućnost je ovdje najvažnija. Dakle, ako domovinski rat kao takav dobije nekakvu konotaciju zločinačkog pothvata,
onda opasnosti velike vrebaju da se čak vrati onaj Z4 na trag. Opasnosti su silne. U tom slučaju stvorit će se daleko povoljnije uvjete za ove mešetare koji žele stvoriti nekakve zapadno-balkanske asocijacije. Dakle, hrvatskog će se čovjeka, hrvatski narod, hrvatskog domoljuba će se nastaviti ponižavati, podcjenjivati i manipulirati. Zato je još važnije da mi, hrvatski domoljubi, razmislimo dobro nad trenutkom sadašnjosti, da se aktiviramo i angažiramo krajnje i da konačno stavimo naše glave zajedno i preuzmemo budućnost našeg naroda i domovine u naše vlastite ruke. Jer ja vam kažem, ja osjećam to nakon, što mene najviše boli osobno, nakon tako veličanstvenih pobjeda, nakon mudre politike našeg utemeljitelja Hrvatske države, veličanstvenih pobjeda naših branitelja, dobili smo rat, ali izgleda da gubimo mir. Naša domovina, kako ja to znam reći, je u duhovnom, u gospodarskom i u političkom vidu poklekla, ali nije pala. I na nama svima je da joj pomognemo da se uspravi i da zauzme svoje mjesto i dostojanstveno i časno mjesto pod suncem. Da. Hvala vam lijepo, gospodine Bušiću. Molim, hvala i vama. Poštovani gledatelji, evo, čuli ste umjesto moje odjave, čuli ste temeljito, rekao bih, sveobuhvatnu odjavu Zvonka Bušića. Čuli ste njegovu analizu današnje hrvatske situacije. Svi za dva tjedna iščekujemo sa nestrpljenjem, rekao bih, presude trojice hrvatskih generala. Nadamo se, naravno, najbolje. Vidjet ćemo i čućemo kako će, što će reći Haag, ali o tome za dva tjedna. Čuli ste, kažem, Zvonka Bušića. Mi se čujemo i vidimo idući tjedan, ponovo utorkom u 20:30. Do onda, moje poštovanje.